Fra Iosome i Zamolio da ja kažem par riječi, ali ja ću pročitati da bude sve na svome mjestu. Dakle, davne 1934. godine krenule su iz Splita 5 sestara da bi vršili milosrdnučku misiju među hrvatskim iseljenicima na poziv fra Leonarda Ruskovića i, kako čitamo u ljetopisu, tražio je dobre, požrtvovne i uzorne sestre, najbolje od najboljih. Svjesne da kako bilježi isti ljetopis, kršćanska ljubav povezuje daljine i prelazi mora, kad treba blažiti bol i pružati pomoć, odgajati djecu i usmjeravati mlade, javilo se čak 55 sestara, misionarki punih tople milosrdne ljubavi i spremni na velike žrtve. Odabrano ih je samo 5. Prvi su im dani bili izrazito teški, puni, kako same kažu, veliki trpljenja i gorčine. Zabilježeni su tek neki, primjerice, neočekivani nesporazumi u luci pri samom dolasku u Buenos Aires, teškoće s jezikom i smještajem, nesigurnost i neizvjesnost djelovanja. Bile smo spremne na najveće žrtve, kažu sestre. Tako su pisale časnoj majci Ignaciji 28.1934. Dok su sa svojih 28.000 stanovnika, stjecište je cijele Europe, napose Balkana. Nalazimo se među našim iseljenicima. Oko nas je sirotinja, djeca Svetog Vinka, pa kćeri Svetog Vinka pripadaju toj sredini. U skromnoj iznajmljenoj kući već 3. rujna 1934. otvorili su malu i stručnu školu koju je pohađalo 60 djece. A 1935. godine na mjestu gdje se sada nalazi naš kolegi započeli su s gradnjom vlastitog samostana i u ožujku 1936. UN se uselile i smjestile svoj školski zavod sa 150 učenika. Nadolazile su nove grupe sestara iz Hrvatske. Godine 1947-48. došao je znatan broj sestara, većina njih s akademskom spremom. I to je pripomoglo da 1947. otvori se trgovačka škola koja je bila najprikladnija za žensku omladinu u toj radničkoj četvrti. Naše sestre su bile i velika podrška Hrvatima koji su stizali, osobito nakon Drugog svjetskog rata. Naš zavod im je otvorio vrata da se smjeste dok se nađu neki prikladni smještaj. Moram spomenuti sada već pokojne sestru Anđelku Svetlečić i sestru Jozefinu Tadić. Neumorno su tražile kako zaposliti naše Hrvate koji s diplomom u ruci nisu mogli raditi na svojoj struci. Nekih od njih su zapisali u samostanskoj spomenici: našim časnim sestrama mnogo Božjeg blagoslova, a hrvatski će ih narod sa zahvalnošću pratiti. Zaista, Hrvati su uvijek iskazali prema sestrama poštovanje, srdačnost i blizinu. Koliko je bivših učenica naše gimnazije u Zagrebu, odnosno preparandije, našlo ovdje duhovnu potporu i utjehu kod svojih učiteljica i profesorica.
Godine 1939. družba na ovim prostorima osniva prvu svoju provinciju i stavlja ju pod zaštitu Krista Kralja. Sjedište provincije je na Doksuru. Prva provincijalna glavarica je sestra Amalija Kozinović, divna i plemenita duša. Njezina prvotna briga bila je vezana uz pastoral zvanja. I hvala Bogu, domaće su se kćeri iz godine u godine pridružavale sestrama iz Europe. Zanimljiv je podatak da je od 1934. godine do danas preko Atlantika ovamo stigla 91 sestra i 6 kandidatica. S područja Argentine, Paragvaja i Urugvaja u našu je družbu kroz ovih 75 godina ušlo 128 sestara. Sve manje Hrvatica. Neko je bolest i nemoć prikovala uz krevet, a mali broj još troši svoje snage za Boga i neumorle duše. Zahvalni smo svim pokojnim i živim dobročiniteljima, među kojima se nalazi i nešto Hrvata, koji su sestrama posredovali i još im uvijek posreduju su očinsku Božju blizinu. Ovaj naš veliki jubilej uzveličale su časna majka, sestra Marija Blaga Bunčuga i njezina savjesnica, sestra Marija Edita Lukić, koja je preko 20 godina djelovala u Argentini. No, žrtva je velika, a malo radnika. Ipak ne smijemo se bojati, kako nam reče časna majka na središnjoj proslavi 30. srpnja ove godine. Ne bojte se, što ste brojem manje. Gospodin i danas poziva mlade duše da ga nasljeduju. Vi i dalje ustrajno molite i primjerom svjedočite svoju pripadnost i vjernost Kristu. Neka tako bude. Amen. Thank you.